Poslije 2 godine zatišja, vjernici su ponovno hodočastili svojoj Gospi Olovskoj. Mnogi, osobito iz Vareša i okolice, pješice su došli u najstarije marijansko svetište na Balkanu, a najdulji put, čini se, su pješice prešli Andrija Livančić i Ivan Rajković iz Viteza i Stojan Begić i Ivo Bavrka iz Novog Travnika. Pješačili smo 3 dana, puna 3 dana. I momci iz Novog Travnika su imali oko 120 km, mi oko 100. Evo, stigli smo još sinoć, spavali smo ovdje u crkvi u tornjevima, to nam je frajlija obezbijedio, svaki put obezbijedi to konačište. Evo, tu smo. Zadovoljstvo jeste, ali nije lak put. I mi malo imamo i problema i žuljeva, ali izdržimo. Evo, Andrija, uz molitvu, zar ne? Uz molitvu svakako, svaki dan se moli krunica i tako, i preporuke, i svaki ima svoje potrebe neke. Mi svi molimo zajedno, ali svaki ima svoje preporuke. Hodočašće Gospi Olovskoj ima dugu tradiciju. Ovom crnom kamenu, a to je jedino što je ostalo od samostana kojega su Turci spalili 1704. Hrvati katolici su dolazili i u najcrnje komunističko vrijeme. Do duše kriomice putovali noću i u cik zore palili svijeće i molili za zdravlje djece. Svaki godine radi djece zavjetne. Zdravlje za djecu. Jesi. Pa volimo doći u Olovo, to je posebno mjesto, to je najstarija crkva u BiH i tako smo uvijek na hodočašću. Kad god možemo, dođemo da posjetimo, jer je to svetište izuzetno za nas vjernike. Došli su pramaši i jedan dio trećoredaca organizovano zajedničko u Gospi Olovskoj. I da čuva, pazi cijeli svijet naše pramaše, trećorece. Brojne hodočasnike u Olovu je pozdravio i novi provincijal Bosne i Srebrene, fra Zdravko Dadić. Mjesto je na kojem osjećamo milost i ta milost je prepoznata među vjernicima, katolicima u našoj domovini. Stoga smo danas ovdje da bi započeli mjesec svibanj sa željom da kažemo majci hvala ti na svim uslišanjima i milostima koje smo osjetili na ovom mjestu. Misto slavlje je predvodio nadbiskup vrbosanski monsignor Tomo Vukšić. On je izdvojio Mariju, majku Božju, kao majku nade, po riječima svetoga Ivana Pavla II. Mario, majko nade, budi uz nas na našemu putu. Nauči nas navještati Boga živoga. Pomozi nam da budemo svjedoci Isusa, jedinoga spasitelja. Učini nas uslužnima prema bližnjemu, darežljivima prema potrebnima, vršiteljima pravde, revnim graditeljima pravednijega svijeta. Zauzmi se za nas koji djelujemo u povijesti, sigurni da će se Očev plan ispuniti po Kristu gospodinu našemu. Svibanjske pobožnosti tek počinju i u Olovu, zato će ovo svetište raširenih ruku dočekivati vjernike i sljedećih dana i tjedana.